Dobar vam večer, poštovani gledatelji i gledateljice. Dobro mi došli i ovoga utorka počinje još jedna emisija Ljudi koji čine razliku. Na jednoj od Facebook stranica povezanih s mojim večerašnjim gostom stoji poruka: Nitko nikad nije osiromašio zato što je davao. A stoji još jedna poruka: nikad ne reci nikad, jer su granice, baš kao i strahovi, često samo iluzija. I upravo tako nekako mogla bih opisati i njega. Kao humanitarac daje i pomaže i ne misli da će zbog toga osiromašiti. Kao uspješan poduzetnik ne pristaje na granice i strahove. Kao bivši sportaš gleda dalje i grabi naprijed. Na čelu je obiteljske tvrtke koju je začeo još njegov otac 1995. godine i u kojoj sa svoja dva brata nastavlja očevu tradiciju. U to vrijeme, dakle, mogu vas podsjetiti, a mislim zapravo sjećate se i sami, dakle, Hrvatska je bila tek nadomak izlaza iz Domovinskog rata. Danas on, dakle, vodi sa svoja dva brata tvrtku, on je ekonomist, braća su mu kao i otac liječnici, no nećemo razgovarati samo o tome kako postati uspješan poduzetnik u Hrvatskoj, nego i o tome kako Hrvatsku gurnuti naprijed. Moj je gost večeras Ognjen Bagatin, ravnatelj poliklinike Bagatin, vodeće u Hrvatskoj i Europi na području estetske kirurgije, stomatologije i dermatologije. No on je i angažirani promotor ideje o Hrvatskoj kao top destinaciji na svjetskoj karti zdravstvenog i medicinskog turizma. Gospodine Bagatin, dobro vam večer. Poštovanje, dobro večer. I dobro mi došli. Hvala. I moram priznati, kad sam se pripremala za ovu emisiju, čitala sam neke intervjue koje ste vi dali i mislila sam si, Bože moj, kakav je to čovjek. Naime, iz tih vaših intervjua je prštao takav optimizam o Hrvatskoj, u Hrvatskoj koja je zaražena pesimizmom. Dakle, ja ću samo reći evo jednu rečenicu. U intervjuu koji ste dali nakon sudjelovanja na Svjetskom kongresu zdravstvenog i medicinskog turizma, rekli ste: Hrvatska se budi, Hrvatska će uskoro biti brendirana kao top destinacija za medicinski turizam, lijepa vremena su pred nama, iskreno se tome veselim. Jeste uvijek tako optimistični ili samo kad govorite o Hrvatskoj? Ne. Kada govorim o Hrvatskoj uvijek, a i inače, mislim da je optimizam ono što čini razliku. Tako da, ako već biramo pesimizam ili optimizam, uvijek moramo izabrati jasno, pozitivno. Jasno mi je, ali zapravo nije lako, čini mi se, biti optimist danas u Hrvatskoj, jel' tako? Pa je, ako je, to je navika. Aha. Isto kako je i pesimizam navika, tako je optimizam. Ali, kažem, optimizam uvijek gleda prema naprijed, tako da trebamo vidjeti ono što možemo napraviti, ne vraćati se u problem i ponavljati ga tisuću puta. A u Hrvatskoj, kažem, mi moramo podvući crtu i krenuti kao da je početak, stvarati nešto veliko i lijepo. Vrlo često se stječe dojam da zbog tog pesimizma u koji smo se nekako utopili, da u Hrvatskoj nema dobrih priča, a to i kad je riječ o poduzetništvu sigurno nije točno. Nije točno. U Hrvatskoj ima jako puno priča, samo nažalost zbog ovih negativnih priča i puno politike ne dođe do površine. Znači, Hrvatska kao i sve druge zemlje imaju vrhunske uspješne priče, samo nažalost poduzetnike se smatra više negativno nego pozitivno. Mm-hmm. S time da poduzetnici su ti koji mogu izvući Hrvatsku iz ove ekonomske i vrijednosne krize, bih rekao. Krenula bih zapravo na ovu jednu našu temu koju sam spomenula u uvodu, to je zdravstveni i medicinski turizam. Vi ste ravnatelj poliklinike Bagatin, kao što sam rekla, to je vaša obiteljska poliklinika, vrlo uspješna. Zbog čega ste se i vi osobno i poliklinika zapravo toliko angažirali na promociji te ideje o Hrvatskoj kao top destinaciji zdravstvenog i medicinskog turizma? Pa, jedan od razloga je zato što imamo jako razvijen turizam. Znači, 20 milijuna turista dolazi svake godine u Hrvatsku i to je velika prilika ne samo za našu kliniku, nego i za sve, za cijelu industriju. Ono što je još dobro reći, znači, privatni zdravstveni sektor raste 10-12% svake godine, tako da, a jedan od najvećih razloga je upravo zdravstveni turizam. I znači, krenuli smo iz toga da će stranac doći ovdje, dobiti odličnu uslugu za pristupačnu cijenu. I potrošit će 6 puta više nego u prosjeku nego hrvatski građani. Tako da, to je bila neka ideja ekonomska, ali onda sam vidio šta se može to napraviti za cijelu Hrvatsku. Ja mislim da ukoliko dignemo ovaj sektor, možemo dići i određene investicije i dizati BDP sljedećih 20-30 godina. U kontekstu našeg razgovora o zdravstvenom turizmu, htjela bih pustiti izjavu kolegice novinarke, turističke novinarke iz Večernjeg lista, Radmile Kovačević, koja godinama zapravo prati taj sektor i puno o tome zna, i pitala sam je koliki je potencijal zdravstvenog turizma danas u svijetu, gdje je tu Hrvatska. Poslušat ćemo pa ćemo onda malo prokomentirati.
Veliki potencijal zdravstveni turizam danas ima u svijetu. To je praktički najbrže rastuća turistička industrija koja godišnje raste po stopi od 15 do 20%, a procjene kažu da će do 25. narasti na ta stopa na 25%. To je industrija koja vrijedi u 100 milijardi eura trenutno u svijetu. Očekuje se rast na 120 milijardi vrlo dogledno u nekoliko idućih godina. Trenutno su najjače u tom segmentu u svijetu Malezija, Tajland, Sjedinjene Američke Države, u to društvo se gura Indonezija. Međutim, ne događa se sve to tamo negdje u tom nekom dalekom svijetu, nego i u našem neposrednom susjedstvu. Recimo, samo Mađarska godišnje ugosti oko 2,5 milijuna medicinskih i wellness turista, iako u Europi je zapravo predvodnica u zdravstvenom turizmu Poljska. Nešto se od svega toga prelije i u Hrvatsku, makar možemo reći da su to nekakvi začeci. Godišnje Hrvatska uprihodi od zdravstvenog turizma oko 400 milijuna eura. Raste broj takvih turista svake godine. Recimo, Institut za turizam je istražio 2017. smo ugostili oko 8% turista koji su došli s nekim zdravstvenim motivom u našu zemlju. Ciljevi su postavljeni relativno visoko. U nekoliko idućih godina naše bi turističko-zdravstvene vlasti htjele da taj segment turističke ponude donese oko milijardu eura. Kažu da je potencijal investicijski trenutno se vrti oko 400 milijuna eura i ima punu logiku takvi njihovi planovi, budući hrvatskom turizmu upravo i trebaju gosti koji dolaze u van sezoni. A putnici koji imaju neke tegobe često izbjegavaju ove ljetne vruće mjesece koji su nama i onako puni i žele putovati baš proljeće, jesen, zima i tako dalje. Evo, dakle, kolegica kaže da je na svjetskoj razini zapravo medicinski zdravstveni turizam težak oko 100 milijardi eura u ovom trenutku sa tendencijom rasta i do 25%. Naš ministar turizma Gari Cappelli rekao je da bi do 2020. godine Hrvatska trebala doći do nekakvih milijardu eura godišnje. E sad, je li to realno? Sad je 2019. Gdje smo zapravo na toj svjetskoj karti? Ok. Mislim, ono što je rekla gospođa je točno, on raste. Ono što je kod nas izazov, što ne znamo koliko točno mi radimo. Ne znamo ili ne pratimo. Znači, zašto su Malezija i ostale zemlje top? Zato što prate koliko dolazi turista, znači zbog medicinskih potreba i zdravstvenih, i koliko oni troše. I to je onaj sljedeći korak što mi moramo raditi. Mi turistički pratimo sve za naše turiste, ali kažem, za zdravstveni turizme, nažalost, ne postoje mjerenja. Kad bi mjerili, onda bi mogli unapređivati, kad bi mjerili, onda bi bili puno bolji u onome što radimo. Ovako je samo, možemo naslutiti koliko je to. Ali, i da je potencijal veliki. Potencijal je veliki, ali evo ga, već oko 100.000 Talijana samo, ali i drugih nacionalnosti dolazi za dentalne usluge u Hrvatsku. I to treba stvarno, znači nismo mi tek počeli, to je, u Istri se radi već i u nekim klinikama u Zagrebu oko 30 godina. Tako da imamo mi već tradiciju i sad samo trebamo od toga napraviti industriju. I ne trebamo bježiti od toga da to bude industrija, zašto ne budemo najbolji na svijetu u pružanju takvih usluga. Jasno, naišla sam na nekakvo mišljenje da bi zapravo uz pametna ulaganja i pametnu strategiju u samo 10 godina Hrvatska mogla ući u top 10 svjetskih destinacija. Je li to točno ili je malo prenapuhana projekcija? Sada, šta je pametno? Mi moramo ići prema tome da budemo među top 10 ili top 5 u Europi i svijetu. Jer, kažem, oni koji su top, oni pokupe cijeli šlag. Tako da mi moramo imati takvu viziju i ambicioznu viziju. Ne samo u zdravstvenom turizmu, nego općenito u ekonomiji. Ako smo drugi na svijetu u nogometu, zašto ne bi bili drugi na svijetu ili prvi, ako bi bilo moguće, da. U biznisu ili u zdravstvenom turizmu. Moramo si postaviti više ciljeve. Pa čak i ako ne pogodimo, opet ćemo napraviti dobar rezultat. Ili vrlo dobro. Vi ste kazali, naišla sam negdje, da zapravo Hrvatska već sada ima puno dobrih ustanova, puno dobrih poliklinika, puno može ponuditi na tom području, a s vremenom može ponuditi i više od toga. E sad, recimo da nam je cilj, da nam je ambicija da za 10 godina stvarno uđemo u top 10 svjetskih destinacija. Zapravo, kolika bi, jel možete procijeniti otprilike, kolika bi ulaganja trebala biti? Jer to bi pretpostavljalo ipak nekakve investicije. Imamo toplice koje su takve kakve jesu. Po Zagorju, recimo, palo mi je na pamet, imamo divne dvorce koji bi se mogli staviti u funkciju medicinskog turizma i sigurno bi bili atraktivni. Ali za sve to treba novca. Kako to riješiti? Ja mislim da novac
nije problem. Nije problem. Za dobre projekte će. Ono što mi trebamo raditi da nadu da se to može. I trebamo oni koji su uspjeli, trebamo veličati i njihove uspjehe veličati. Znači, mi stvarno imamo, ja bih rekao, 20-30 dobrih klinika. Imaju dobra lječilišta koje bi bilo dobro, mislim, profesor Gabrić iz klinike Svjetlost kaže da bi trebalo privatizirati. A zašto to kaže? Ne da je on protiv javnog, zato što privatnici ipak bolje gospodare sa tim ustanovama. Tako da potencijal je ogroman. Ali kažem, treba raditi, treba stvarati okruženje u kojem te investicije uspijevaju. Znači, nema sada private equity fonda ili neko ko ne želi ulagati u zdravstveni sektor. Pogotovo zato što on raste, znači, 10% bez da se nešto drastično napravilo. Ukoliko krenu investicije, to će direktno se osjetiti u rastu BDP-a. Rast BDP-a, rast plaća i tako dalje. Otvaranje radnih mjesta. I to je ono što mi Hrvatska treba. U Hrvatskoj se količina novca ne raste. Znači, ona je ista. Ono što mi trebamo, znači, mi se svi borimo za istu koricu kruha, umjesto da proširimo taj kolač, tako da svi imamo više. Što više uspješnih klinika, poduzeća i poduzetnika, nama će svima biti lakše. Da, zapravo ne znam koliko je kod nas u Hrvatskoj, govorim u prosjeku, dakle kad gledamo društvo, koliko je zapravo zaživjela ta činjenica da smo ulaskom u Europsku uniju 2013. godine zapravo proširili svoje granice, da su se te granice izbrisale i da bi ljudi koji žele poslovati u bilo kojem sektoru zapravo realno mogli razmišljati o granicama, o tome da je cijela Europa, odnosno Europska unija, njihovo tržište. Pa je, mislim, ali kažem... To je ovo u kontekstu ovoga što govorite, proširimo tržište jer je tu količina novca ista. Pa upravo to i kažem, ono što je dobro, pogotovo u zdravstvenom turizmu, što mi imamo 20 milijuna turista. Znate ko, znači oni su tu. I sad zamislite 8% koje su ove brojke da ostanu za zdravstveni turizam, mi smo napravili taj cross-selling i cijeli sektor bi rasao. Ali kažem, da bi bilo zapravo 8%, ja se nadam da je stvarno da su te brojke točne, mi moramo i tih 20 milijuna turista moramo im reći da mi to radimo. Znači, moramo komunicirati. Tu je taj interni marketing unutar zemlje izrazito bitan i tu može pomoć malo i država i HTZ, koji oni rade odličan posao sa budžetom koji imaju. A nažalost, ti budžeti su dosta skromni za ono što Hrvatska želi napraviti. Nadovezala bi se na jednu rečenicu koju ste malo prije kazali, a to je da poduzetnici zapravo ipak bolje upravljaju nekim sustavima koje vode, odnosno tvrtkama koje su osnovali i koje razvijaju. Taj primjer je i Poliklinika Bagatin po svojoj uspješnosti. Dakle, vi kad ste krenuli, odnosno vaš otac i kasnije vi sa svojom braćom Tomicom i Dinkom, prije nekih 10-11 godina imali ste 2 zaposlena, danas imate više od 70 ljudi. Tada su to bili, ne znam, neki godišnji prometi od nekih 200-tinjak tisuća kuna, sada su to 25 milijuna kuna prometa godišnje se vrti. Dakle, može se i u Hrvatskoj, poduzetnik može i u Hrvatskoj, unatoč neljubaznom okruženju, da tako kažem, administrativnom, je li, koje postoji. Da, mislim, ne bi se obazirao na to, trenutno na to okruženje, može se. I imali smo, mi kad smo krenuli, imali smo 200 tisuća, mislim 2008. 200 tisuća kuna prometa. Mi smo prošlu godinu završili sa više od 40 milijuna kuna. Da, ovo imamo, su podaci, čini mi se, iz 2016. Da, tako da imamo 112 zaposlenika, znači svakako se može. Ali kažem, ništa ne dolazi preko noći. Ovo je ipak 10 godina truda i ovo su naš Bagatin, kako mi volimo reći. Bagatin. Da, za naše ljude, kažem, vrijednim radom, upornošću, ustrajnošću, strpljenjem stvorili. Tako da, stvarno je ono, jedan timski rad bitan tu i jako bitno to vodstvo, leadership koje mi zagovaramo unutar poliklinike, gdje stvarno želimo zajedno stvoriti nešto veliko i lijepo. Čini li vam se da mi kao zemlja imamo problem sa leadershipom? Naravno. Uh-huh. Mislim da to nisu neke naše vrijednosti, nisu nas učili to. To nas ne uči ni u osnovnoj školi, ni srednjoj školi, ni nigdje. To morate sami istraživati. Ja sam, hvala Bogu, išao dio srednje škole u Ameriku, tako da mi je to dosta otvorilo oči i vidio sam ono kako se može. U okruženju gdje ti svi govoriš you can do it, sve, ono, ti to možeš, čak i ako pogriješiš, padneš, on kaže, nema veze, vrati se, ponovi, pokušaj ponovo, ti to možeš.
I to je ono što mi moramo govoriti i svoje djeci konstantno. Ne stavljati ih u kutije, mi ih moramo staviti, moramo im govoriti da mogu, jer oni stvarno to mogu. Znači, ono, što i rekli ste da što sam ja pozitivan. Ja zato što sam sebi govorim, ja to mogu. I da sam ja odgovoran za sve što se meni dogodi u mom životu. Uvijek sam ja mogu nešto napraviti ili ne napraviti da se nešto dogodi ili ne dogodi. I to je ono što, evo ga, ja volim kod, znači, Amerike, što dobiš, dajte neku snagu, internu snagu da, i kako da se razvijaš u jednog lidera. Ja ovdje u ovom studiju, tu u stolcu u kojem sada sjedite, jedan gost koji je robotičar naš. I on je rekao jednu zanimljivu misao koja mi sada pada na pamet, upravo sam potaknuta ovim vašim riječima. On je rekao, moramo sanjati, u snovima se ne smijemo ograničavati. Uvijek će se dogoditi neka zapreka u životu, zato sebe ne smijemo ograničavati kad sanjamo. E sad, koliko je taj naš mentalitet naš veliki problem? To što se ne usudi, mnogi ne usude čak niti sanjati. Ne bih rekao problem, izazov i postoji ograničavajući je faktor to što su nam usadili, znači, naši roditelji i njima njihovi roditelji i sustav koji to napravio. Nama fali malo, ja bih rekao, poduzetničkog mindseta. To ne samo za, govorim poduzetničkom za ljudi koji osnivaju firme, nego treba neko koji je proaktivan, poduzetan, koji ima viziju. Jer ko zna šta želi biti za 5, 10, 15 godina, znači da sanja, da vizualizira šta želi, ako svaki dan radi na tome, ako je uparan, ustrajan, hrabar, on će to i ostvariti. Čak i ako ne ostvari 100%, da ostvari 80%, 80% više nego kad ne sanjate. Tako da, to je ono što treba, to da moramo djeci usaditi od kad su mali, da mogu, da sanjaju, nemojte mi reći ne možete. Djeca mogu sve. Svako od nas može sve, ali kažem, nije lako. Ali može. Jasno. I tako možemo i za 10 godina i postati među top 10 destinacija medicinskog turizma. Puno se govori zapravo u Hrvatskoj, kad god se potegne nekakav ekonomski problem, govori se o tome da moramo otvarati nova radna mjesta, moramo. I ta se mantra ponavlja godinama, a imamo situaciju da zapravo ljudi odlaze izvan Hrvatske da bi našli nova radna mjesta, odnosno za sebe radna mjesta. Zdravstveni turizam i u tom smislu ima veliki potencijal. Pa jasno. Mislim, rastom, u stvari dolaskom velikog broja stranih klijenata, doći do potrebe za novim doktorima. Možda vratimo neke naše doktore i sestre koji su otišli vani. Mislim, to treba biti cilj. Uh-huh. Mi imamo i 4 milijuna ljudi iz dijaspore koji su vani. Znači, mi imamo pool potencijalnih ljudi koji će raditi u tom sektoru. Sad kad ste spomenuli dijasporu, palo mi je na pamet, osim dakle što ste vrlo aktivni u promicanju ideje razvoja medicinskog turizma i zdravstvenog, pa ste recimo i kao Poliklinika Bagatin sponzorirali neke kongrese na tu temu koji su se održavali međunarodne, ali pojavljujete se zapravo i u jednom projektu, kako bih rekla, pokušaja da se privuku ti naši iseljenici, da nađu neki svoj interes u Hrvatskoj, i Poliklinika Bagatin je sponzor jednog kongresa iseljenika koji se uskoro održava u Hrvatskoj. Tako. Kako ste se zainteresirali zapravo za to područje? Vidim da ste onako baš čovjek sa širokim interesima. Mogu reći da je sve krenulo iz zdravstvenog turizma, jer, kažem, najbolje destinacije, znači od Turske, Poljske, oni su krenuli prvo sa njihovim najboljim ambasadorima. To su njihova dijaspora. A mi imamo, znači, koliko nas ljudi živi, Hrvata živi u Hrvatskoj, toliko živi u dijaspori. Tako da, htjeli, ne htjeli, oni su naši ambasadori koji onda, ako njih privučemo, onda ćemo lako privući i stranci. Ali ako ne možemo dijasporu privući, onda tu imamo određeni izazov. Ali do sad smo imali, evo, skoro 30 godina imamo svoju državu. Zapravo smo imali vrlo često te političke pozive dijaspori, dođite, vratite se u domovinu svojih predaka, poslujte ovdje, uložite svoj kapital. Međutim, uvjeti za njihov povratak nisu stvoreni i ljudi su se lagano počeli distancirati, osim možda u nekim političkim pričama. Oni toliko vole Hrvatsku, vjerujte, oni nikad neće otići. Oni su ranjeni.
smanjeni, jer ih je politika malo razočarala i nisu dobili ono što su... Da, vjerojatno su osjećali to kao neke lažne pozive, neiskrene. Upravo, ali nemojte zaboraviti, 2 milijarde euro svake godine oni vraćaju u Hrvatskoj, šalju doma. Tako da više naša dijaspora šalje doma novaca nego što mi prikupimo investicija kao destinacija. Ono što njima treba nada da kad dođu ovdje da će biti pošteno, nekorumpirano društvo i oni žele ulagati. Ja sam bio prošle godine u Australiji, bio sam u Americi, družio sam se jako puno sa našom dijasporom. Ja tako dobre, kvalitetne, sposobne ljude nisam nikad upoznao. Tako da mislim da je nama, ne da bi mogli, mi moramo njih dovesti i nama treba njihov globalni pristup problema, njihovi kontakti iz inozemstva, njihov mindset, način kako razmišljaju, nama to treba u Hrvatskoj. Da bi mi promijenili Hrvatsku, mi nažalost nemamo snage iznutra. Mi trebamo pomoć od naših Hrvata izvana. Da, istina je. Istina je. Zanima me samo može li, recimo, ako bi se iz te priče privlačenja dijaspore prema Hrvatskoj, ako bi se isključila isključila, ne mogu se oni naravno isključiti, ali recimo ako bi bili malo više po strani, a da se uključe ljudi kao što ste vi, poduzetnici, da, možda bi se taj ambijent u kojemu bi bili spremni ljudi vratiti se i ulagati ovdje, u stvari ne moraju se ni vraćati za stalno, mi živimo u globalnom svijetu, ne? Možda bi zapravo lakše prihvatili taj poziv. Upravo to. To je ono što sam ja vidio kao priliku. Ne samo ja, kažem, jer ima puno ljudi koji već rade sa dijasporom. Naša dijaspora konstantno je ovdje i ulaže. Sam kažem, ono što trenutno je to više onaj love money, kako se kaže. Znači, oni žele samo da ih nešto još veže za domovinu. Sa vremenom će njihove investicije i uroditi više sa plodom, tako da će dobijati profite, ali trenutno možda nije isto uložiti u Hrvatsku ili negdje drugdje. Negdje drugdje je još uvijek lakše. Ali kažem, ljubav prema domovini, nemoj zaboraviti, je jača od bilo koje druge snage. I mi moramo naći način kako da ih dovedemo ovdje. Makar turistički, da 4 milijuna Hrvata dođe jednom godišnje u Hrvatsku, već smo napravili odličan posao, a kada dođu jednom godišnje, vjerujte, oni će tražiti način kako da ostanu, kako da se ovdje zaposle ili pokrenu poslove, kako da investiraju, kako da se opet poveže sa svojom domovinom. Mislim da ste malo prije zapravo rekli formulu uspjeha za rješenje tog problema, a to je zapravo da se stvore uvjeti u kojima će ti ljudi imati pošten tretman i u kojima će njihov novac neće biti zagađen bilo kakvim zahtjevima korupcijske prirode. Tako. Mislim, to i treba i za domaće, ne samo za dijasporu. mi moramo raditi dom, moramo optimizirati naš sustav, moramo depolitizirati. Više, ne mislim da smo sada na jednoj granici gdje moramo početi stvarati modernu Hrvatsku koja je transparentna, koja želi, koja ima nove vrijednosti. Da, znate šta, čini mi se kad razgovaramo o tome da bi Hrvatska mogla postati top destinacija zdravstvenog turizma u 10 godina, da to još i možemo ostvariti, ali da postane država iz ove ideje koju ste malo prije iznijeli, čini mi se da tu treba puno, puno više vremena. Moguće, ali kažem, upravo zato treba sanjati. Treba postaviti ljestvicu visoko i onda raditi na tome. Kažem. Još uvijek promijeniti tu paradigmu tog načina razmišljanja, mindseta, da se ne može. Mi moramo, znate koliko imamo poduzetnika u Hrvatskoj? Koliko? 4 milijuna. Svako od nas vodi svoje poduzeće. I sada pitanje je koliko je on spreman raditi, ulagati da njegovo poduzeće uspije. Tako da, svi smo mi poduzetnici. Zato je ono što ja pokušavam, moja ideja je da taj poduzetnički mindset razvijemo i da znamo da ne ovisimo samo o državi, nego ovisimo o sebi samima. Mi se moramo pokrenuti. Ako želimo da se država pokrene, to kreće sve od svakog od nas posebno. Da, pitanje je samo koliko su kod nas ljudi kao pojedinci svjesni toga da oni imaju i snagu i odgovornost i mogućnosti, čak i kad im se čini da nemaju ništa od toga. Upravo to. Za to treba edukacija, za to treba čitati knjige, treba mediji trebaju isto napraviti svoju ulogu i sa ovakvim emisijama poticati, inspirirati ljude da krenu.
na nekakvu pozitivnu energiju jako. Zapravo. Jedna. Prvi dio naše emisije je istekao, vrlo brzo je prošlo tih prvih 25 minuta u ovom zanimljivom razgovoru. Poslije reklama nastavljamo dalje razgovarati o razvoju medicinskog turizma. Poštovani gledatelji i gledateljice, vidimo se za nekoliko minuta. Poštovani gledatelji i gledateljice, evo kratka stanka za reklame je prošla. Nastavljam razgovarati sa mojim večerašnjim gostom. On je Ognjen Bagatin, ravnatelj Poliklinike Bagatin, čovjek koji sa velikom strašću pokušava promovirati ideju razvoja zdravstvenog turizma u Hrvatskoj i pozicioniranju Hrvatske na u top 10 destinacija, svjetskih destinacija zdravstvenog turizma. Gospodine Bagatin, koje su zapravo komparativne prednosti Hrvatske kad razmišljamo o medicinskom turizmu? Ono što sam već spomenuo, znači, mi smo turistička destinacija već. Znači, imamo 20 milijuna turista koji odlaze svake godine. Samo da njima komuniciramo naše usluge, već smo napravili dio posla. Imamo fenomenalno medicinsko osoblje, znači liječnike, sestre koje stvarno rade odličan posao. Imamo fenomenalne klinike, već sam rekao 20-30, ali taj broj raste iz godine u godinu, koji odlično već odličan posao rade. I ono što sad samo trebamo staviti viziju, staviti ciljeve za 5-10 godina i mi ćemo to ostvariti. A dobro, znate što mene zanima? Sad sam se sjetila kolegice Kovačević koja je rekla, evo recimo Mađarska, znači susjedna nam država, preko više od 2 milijuna turista godišnje dolazi k njima zbog zdravstvenih usluga. Poljska kao zemlja u novoj, ajmo tako reći, Europi, je li, kao nova članica Europske unije koja je iznimno razvijena. Pa zašto Hrvatska do sada nije vidjela nekakav svoj potencijal u tome? Ne razumijem uvijek zašto mi, ne znam, smo slabovidni. Pa, kažem, mi smo već to radili, samo mi smo možda išli od toga raditi industriju. Sada je vrijeme da idemo napraviti od toga industriju. Znači, 100.000 Talijana odlazi samo na dentalne usluge. To je velika brojka. Sad mi moramo naći način kako da to poduplamo i tako dalje. I druga stvar, kažem, ne može država uvijek sve. Država smo mi. Znači, ni poduzetnici, ni drugi nisu pokretili ta pitanja, tako da sada je došlo zrelo vrijeme da se te stvari naprave. Koja zapravo vrsta usluga bi bile dominantne usluge kad riječ o zdravstvenom turizmu? Pa ono što trebamo krenuti onoga što već radimo dobro, znači dentalna medicina. Mislim, ne treba bježati od toga. Trebaš raditi na onome koji već imaš snagama. Imamo odličnu oftalmologiju, imamo ortopediju i rehabilitaciju, onkologiju sa radiokirurgijom, lječilišta su nam svakako potencijal, ali moramo uložiti u njih. Plastična kirurgija, estetska, to su neki razlozi zašto ljudi i putuju van svojih destinacija. Kolegicu Kovačević sam također zamolila da nam sa svog novinarskog aspekta možda kaže kakav je profil zapravo prosječnog potrošača tih usluga, pa ćemo poslušati, pa ćemo i nas dvoje malo o tome nastaviti razgovarati. Pa teško je reći profil u smislu, recimo, starosne dobi. Putuju mlađi i stariji jer su motivi za putovanja različiti. Od ozbiljnih boljki do estetskih zahvata, uljepšavanja itd. Ali ono što se zna je da su to obično ljudi koji imaju primanja iznad 300.000 eura mjesečno. Dakle, moraju biti imućni, iako, s druge strane, ih upravo razlog jeftinija medicinska zdravstvena usluga u inozemstvu i navodi na putovanja. Jer su zdravstvene usluge i za srednji sloj Evropljana, dobrostojećih Evropljana, zapravo često dosta skupe za njih u domicilnoj zemlji, pa traže rješenje u inozemstvu. Recimo, upravo spomenuta Poljska, kod njih je, to se zna, mnoge zdravstvene usluge su do 40% jeftinije nego recimo u Velikoj Britaniji ili Njemačkoj. I to je zasigurno jedan od motiva dobiti uslugu jeftinije. Drugi je i liste čekanja, jer liste čekanja nažalost nisu samo obilježje našeg zdravstva, nego taj problem imaju i druge zemlje. A treći je svakako starenje stanovništva. To je logično što su ljudi stariji, raste potreba za nekakvim uslugama, medicinskim, zdravstvenim ili već nešto u tom segmentu, a Europska komisija procjenjuje da će do 2040. u Europi biti čak 26% ljudi starijih od 65 godina. Evo, gospodine Bagatin, čuli smo malo što kolegica Kovačević kaže. Ja sam se sad sjetila zapravo kako mi
dugo, dugo već vodimo nekakvu raspravu u društvu. Kakav mi turizam uopće želimo? Je li to elitni turizam ili je to masovni turizam? Želimo li goste koji će trošiti dnevno, ne znam, 100 ili 200 eura? Ili ćemo se zadovoljiti onima koji će potrošiti možda 50 kuna jer više nemaju? E sad, gosti koji dolaze u zdravstveni turizam i koji traže medicinske usluge, to su zapravo dobri u tom smislu. Dobro, gosti dobre platežne moći. Ba, a nemojte zaboraviti da oni dolaze 365 dana u godini. Uz to što troše više, oni i dolaze u mjesecima kad nama nije sezona. Tako da možemo napraviti stvarno Hrvatsku 365. Ali mi u 7. i 8. mjesecu više ne smijemo dovoditi ljude. Mi moramo raditi na toj košarici potrošnje i tom, ja bih rekao, mrvicu elitnijem. Ne smijemo biti možda za svakoga destinacija, nego premium destinacija kao što je trenutno Dubrovnik ili ne znam ko. A zdravstveni turizam je definitivno nešto što može omogućiti cijelu sezonu, ali ne samo zdravstveni, nego i kongresni, i ciklo, i running turizam. Znači, ima puno tih oblika koje smo mi, ja bih rekao, zanemarivali. Jer smo se fokusirali na sunce i more i sada smo ih počeli promovirati. Tako da i za to treba vremena. Znači, kad radite bilo koji business development, treba 3-5 godina. Tako da HTZ počeo promovirati, sad treba vremena i ja bih samo apelirao da bude malo veći budžet u tu promociju. Ali sad opet dolazimo do onoga pojma koji volite spominjati, a to je mindset. A ja to kažem naš mentalitet. Naime, rekli ste dobro bi zapravo treba se ponekad malo okrenuti malo elitnijim gostima. E sad mi ispomenuli ste Dubrovnik. Da. I sada ćete se sigurno vrlo lako sjetiti priča koje svake godine čitamo po novinama svako ljeto, skandala o tome da kava na Stradunu košta, ne znam, 40 kuna. Dakle, hoću reći, očito sa tim našim mentalitetom društvenim postoji problema koje treba riješiti. Svakako. Ili zanemariti. Mislim, kad dođete u Veneciju, dođete u London, kava je Pariz, mislim, znate koliko je tamo kava, ono, tri put više nego u Dubrovniku. Tako, ne mora bježati od toga. Ono o čemu mi moramo razmišljati, svih 4 miliona ili 8 miliona koliko nas ima po svijetu, kako što više dovest novaca u Hrvatsku. Ponavljam, da ona korica kruha, onaj kolač bude veći. I ne smijemo bježati od toga. I ljudi su spremni platiti i u Dubrovniku, i u Splitu, i u Zagrebu, i na Hvaru, i u Poreču, i Rovinju, i Rijeci, i Lošinju. Ne moramo bježati. Znači, to je tržišna utakmica. I nama brojke rastu, evo, neovisno o tome dižemo cijene, ono na čemu mi moramo raditi je na kvaliteti usluge. Znači, uslužnost je nešto na čega ne smijemo bježati i to moramo raditi i u turističkom sektoru, ali i u zdravstvenom sektoru. Kad je riječ o zdravstvenom sektoru, privatni poduzetnici u zdravstvenom sektoru vrhunske usluge nude. Državni, javni sektor tu baš nije najbolji. Svjedoci smo vrlo često nekih afera i onda na kraju ispadne da je veliki problem u lošoj komunikaciji zapravo liječnika i medicinskog osoblja sa pacijentima i sa javnošću. E sad, to me navodi zapravo na jedan vaš projekt u Poliklinici Bagatin, a to je Akademija. Akademija Bagatin, gdje upravo se zapravo poučavaju te meke, takozvane meke vještine komunikacija, podiže se razina zapravo komunikacije sa korisnicima. Je. Zašto ste ušli u to? Pa iskreno ušli smo zato što smo htjeli prvo promijeniti organizacijsku kulturu kod nas. Jer u našoj organizaciji se do 2015. sve stavljali ispod tepiha, u ormare i onda došlo bi do nesporazuma, ne bi pričali doktor sa doktorom, doktor sa sestrom zbog nekih stvari. I onda smo počeli raditi na tim mekim vještinama ili bolje bi rekli people skills, ljudskim vještinama. Na početku to je bilo jako teško za prihvatiti cijelom timu. No kad su počeli raditi, kad su počeli komunicirati, onda su se stvari puno bolje rješavale. I kad smo vidjeli koliko to dobro utječe na našu organizaciju, onda smo htjeli to i proširiti na cijeli javni, znači pod javni sektor mislim i privatni i javni, mi smo svi jedan sustav. I to je isto povezano sa zdravstvenim turizmom. Mislim, znači, mi ne možemo u privatnom sektoru dići kvalitetu uslužnosti, a da u javnom sektoru nije kvalitetno. Mi moramo dizati kvalitetu u cijelom sustavu.
I evo ga, ima primjer Cleveland klinike, koju ja volim spominjati kao jedan jaki brend, koji vodi Hrvat Tomislav Mihaljević. Vodi 66.000 ljudi u Clevelandu, svaka mu čast. Oni su 2008. bili jako loši vezani za taj patient experience, mm-hmm. kako se pacijent osjeća kod njih. I u 10 godina su postali broj jedan u tom segmentu, samo zato što su stavili fokus na to. Razvili su određene programe, komunicirati sa srcem, empatija i tako dalje. Tako da, to je samo primjer da se može. Znači, u 10 godina od ničeg u broj jedan. Da kažem, zašto Hrvatska ne bi mogla od ničeg u broj jedan? Mi samo trebamo staviti fokus na nešto i početi raditi na tome. Nažalost, u javnom sektoru se nije stavljio fokus na to. Mi smo medicinski fenomenalni, ali kažem, nažalost, u tom komunikacijskom dijelu možemo i moramo raditi. I upravo zato smo mi napravili tu akademiju. Nama je vizija da svih 20.000 doktora, 30.000 sestara, 3.500 stomatologa, barem do 2022. čuju jedno predavanje soft skills. Neovisno da li to radi Bagatina akademija ili radi neko drugo. Mm-hmm. Jer svima će to pomoći. Dićemo nivo usluge, a s tim ćemo riješiti puno drugih problema. Znači, kad se pokrene komunikacija, onda se počne i organizacija mijenjati. Počnu doktori sa doktorima pričati, doktori sa sestrima, odjeli sa odjelima, bolnice sa bolnice, bolnice sa ministarstvom zdravstva i tako dalje. Tako da, to je domino. Nema planina zguranih ispod tepiha na koje onda ljudi zapinju i nema, padaju. I moramo početi stavljati, mislim, ono, slona na stol, kako se kaže, i transparentno rješavati stvari. Jer ne možemo raditi iste stvari i očekivati druge rezultate. Moramo početi razvijati naše ljude, moramo, da bi pružili vrhunsku uslugu pacijentima, mi moramo pružiti vrhunsku uslugu doktorima i medicinskim sestrama. Mi to ne radimo. Znači, znate i sami kako naše bolnice izgledaju i to evo ga, tu treba krenuti. Jasno mi je. Malo prije ste rekli, spomenuli ste doktora Gabrića, a kad smo razgovarali o Dubrovniku i tom skandaliziranju oko cijene kave na Stradunu, vi ste rekli na neke stvari se ne treba osvrtati. I sad sam se sjetila doktora Gabrića koji je svojedobno, možda će neko reći da jednostavno kao pjetao koji je prerano zakukurikao, govorio o nekoj strategiji razvoja Hrvatske, pa je rekao Hrvatska zapravo ima divnu poziciju, prekrasnu obalu, stariji ljudi iz Europe pa i Amerike bi možda tu rado došli živjeti, pa neki domovi umirovljenika i tako dalje. I svi su ga popljuvali. Svi su ga popljuvali i rekli su, gle, mislim, ti bi pretvorio Hrvatsku, ne znam, u umiralište za stare Njemce, ne? Da se niko ne uvrijedi. E sad, bojite li se vi možda, s obzirom dakle, da u zdravstvenom turizmu bi na prvom mjestu zapravo motor svega toga bi bili poduzetnici, zdravstveni poduzetnici, dakle privatni sektor, jer to je jedini koji može vući napred. Bojite li se te negativne energije? Bojite li se toga da neko, da ne znam, u novinama ne budu naslovi, eto sad će nam dolaziti stari Šveđani ili stari ovi oni koji će se operirati, punit će džepove naših, ne znam, privatnika? Ne budu zaboraviti. Kad se pune džepovi privatnika, svi dobijamo. Znači, ja želim 1000 Mate Rimaca, 1000 Gabrića, 1000 Nenada Bakića. Što mi više imamo uspješnih tih priče, diže se BDP, nama dižu se plaće. Tako da ne smijemo bježati toga. Ako očekujemo da Hrvatska raste, a mi smo negativni i gledamo sve to negativno, to nećemo uspjeti. I zato kažem, ja molim i medije da se, koliko se fokusiraju na negativne priče, da se fokusiraju na pozitivne priče, da pomognu svima nama da uspijemo. Ja svaki put kad vidim neku pozitivnu priču, uspješnu, ja se veselim. Jer znam da oni pomažu stvari i meni, indirektno. I taj mindset, taj način razmišljanja moramo njegovati. Daj Bože da mi uspijemo dovesti Njemce da dođu u mirovinu u Hrvatsku. Jer onda imamo najlakše zarađen novac ikad. Ali kažem, oni neće doći ako budu ovakve negativne konotacije i poduzetnici neće biti dovoljno hrabri da idu to ukoliko u medijima konstantno pričaju te negativne stvari. Ono što treba reći, kažem, što više uspješnih priča, svima će biti lakše, čak i medijima. Sada, ko će krenut prvi? Da, da. Ko će biti taj lider koji će pokrenut priču i reći dobrih dosta vijesti, je sad? Ali lider, ma da, ali vijesti, tu trebamo, da. Mislim, morate znati, u Saboru kad se stranke svađaju, mislim, za koga oni igraju? Pa oni igraju za Hrvatsku.
šta se svađate? Pa ja mislim da se može dogovoriti, nema šta se ne može dogovoriti. Neka pričaju o viziji. Niko ne priča gdje želi biti Hrvatska 2025. 2030. S čim oni počnu razmišljati o tome, oni će zanemariti sve ove druge probleme. I mi ćemo početi ostvarivati naše ciljeve. Da, vi ste idealist, bojim se da politika neće ne vidi te ideale. Da. Sve kaže da je nemoguće dok se ne krene. Dok neko prvi ne krene. Tako da ja ću biti ko i profesor Gabrić, onda papagaj, dok se te stvari ne ostvari. Da, rekla sam već da je Poliklinika Bagatin zapravo jedna od najuspješnijih u svome području u Hrvatskoj i Europi. I vi radite vrlo, vrlo onako zanimljive marketinške kampanje, dakle nisu to sad samo oglasi kao oglasi, nego vrlo često zapravo su to neke kampanje u kojima osobe koje to sebi nikada ne bi mogle priuštiti jer su siromašne, a imaju ozbiljnih problema, da li sa zubima, dakle i ti problemi koje imaju vizualni, estetski, obilježavaju njihov život i čine ih nesretnim osobama. I vi radite neke kampanje u kojima zapravo neki takvi ljudi mogu potpuno promijeniti svoj vizualni identitet. Naravno, neko će reći, gle, važno je kakav je čovjek iznutra, nije važno kako izgleda. Ali ako i izgled ne odgovara čovjeku, čovjek je nesretan. Ako možeš imati jedno i drugo, zašto ne? Ono što, znači mi već 10 godina, znači od kad sam ja došao 2009. smo krenuli raditi makeovere sa jednom nacionalnom televizijom. I mi smo do sada napravili oko 90 tih makeovera. Razlog što smo to radili, jedan je bilo stvarno da pomognemo. Evo ga, moram priznati da moja braća stvarno vole pomagati, ali i drugi doktori stvarno vole stavljati osmijehe na tuđa lica. A druga stvar je brendiranje. Mislim, mi tim načinom i mi pokazujemo koliko smo dobri u nečim stvarima, tako da je win-win. I mi šta god da radimo, inače uvijek tražimo način kako da svi pobjede. I to je jedan od mota i Poliklinike Bagatin. Jasno. Već sam rekla da ona ima sigurno ljudi koji će reći da je važna ljepota duše, a ne ljepota tijela ili ljepota lica. Međutim, vrijedi li zapravo danas, u današnjem vremenu, u ovom brzom ritmu, okruženi smo medijima koji nameću pa i neke ideale, neke vječne mladosti, vječne ljepote, vječnog zdravlja, nikad nećemo umrijeti itd. Zapravo, koliko je teško biti nekako svoj u takvom vremenu? Pa mislim, bitno je jedno i drugo. Znate, samo ne možete raditi samo na vanjskom izgledu. A oko unutra nema ništa. Upravo to. Je samo ljuštura, da. Mi trebamo i ljudi koji stvarno žele biti sretni. Ne mi, nego ja stvarno želim svakome da nađe to. Tako da da bi bio sretan, mora raditi na sebi, mislim, i duhovno, i kroz osobni razvoj, kroz te meke vještine i, naravno, u slučaju da si može priuštiti da napravi nešto za tebe i estetski. Znači, tako da mi kao i Poliklinika jesmo fokusirani na taj segment estetike, ali kažem, nije to jedino što je bitno, sigurno može pomoći da nekom vratimo samopoznanje. Znači, mnoge naše pacijentice su jako zahvalne nama i pacijenti, zato što im pomažemo da ovaj drugi segment malo ojačaju, tako da to je ono mnogi problemi zapravo u životu svakoga čovjeka proizlaze iz nedostatka samopouzdanja. Upravo to. I ovo možete. Da kaže da nas neko hrani sa možemo. Kad nema drugoga, mi moramo sami sebi govoriti da možemo. Jel, ja mislim da stvarno ljudi sve mogu. Sebe opisujete kao rođenog vječnog optimista. Čovjeka koji zapravo stalno radi na sebi i stalno se nadograđuje. Sad kad gledam vas, dakle, mladi ste čovjek, 37 godina, otac dvoje male djece, evo moramo reći da je drugo dijete došlo prije nekoliko dana, ili tako. Imućan ste čovjek, na čelu ste dobrog posla. Dakle, vi bi zapravo mogli reći, gle, ma mislim, šta ću ja sad čitati tamo neke knjige iz menadžmenta, ovo, ono, posao ide tako kako ide, a ide dobro. Mislim, razvijam se tako što ću, ne znam, voziti ovaj ili onaj auto, imati ovo ili ono odijelo ili kupiti ove godine ovaj brod, a do godine onaj brod. A vi niste takav čovjek? Nisam. Ja volim raditi na sebi. Znači, to je više svrha. Znači, ja se želim razvijati i želim nešto ostaviti i za svoju djecu, ali i za sve druge. Tako da,
mogu reći da sam ambiciozan, da optimističan, mislim da je to dosta povezano i želim od svog okruženja napraviti najbolje što mogu. I predsjednik ste udruge Pomaganje je uvijek in, je li tako? Tako. Kako je došlo do toga? Baš sa stranica, sa Facebook stranice te udruge sam zapravo skinula onu poruku koju sam pročitala, nitko nikad nije osiromašio zato što je davao. Jasno, jasno. Mislim, evo ja bih rekao da to je jedna higijena. Davanje je, ja mislim, da je jedna higijena koja bi trebala u cijelom našem društvu biti normalna. Ovo je krenulo, 2007. sam ja preuzeo vođenje gluhe košarkaške reprezentacije Hrvatske. I od tada sam s njima u kontaktu. Mi zapošljavamo troje gluhih osoba, tako da na kojima sam ja jako zahvalan. Jer stvarno taj dio me je promijenio i mene. Udruga je prvo radila, skupljala novce za odlaske na različita prvenstva, a kasnije smo se fokusirali na pomoć raznim drugim udrugama kao što je SOS Dječje selo, kao su Crveni nosovi, klaunovi doktori, sve za nju, ustanove kao što su Vinko Bek za slijepu i slabovidnu djecu i Vrtić Poliklinike Suvok. Tako da mi njima već godinama pomažemo. Imali smo prošle godine jednu veliku akciju gdje smo zajedno sa odvjetničkim uredom Knezović donirali dva auta Vinko Beku i SOS Dječjem selu na čemu smo jako ponosni. I jedna od stvari zašto mi to radimo, jer želimo pomoći njima, ali želimo i drugi potaknuti da daju. Jer ono što daš, mislim da dobiš 100 struko nazad. I to je nešto što trebamo, ne samo mi raditi, to svaki. Mi smo davali kad nismo imali ništa i dajemo sad kad imamo više. Tako da to mora biti doslovno jedna higijena. A kako se osjećate kad vidite taj jedan negativan stav prema poduzetnicima u Hrvatskoj, gdje mnogi ljudi misle poduzetnik to je jednako lopov, poduzetništvo je na granici mafije, poduzetnik je onaj koji će ti uzeti, a ništa ti neće dati. A mi zapravo evo sad govorimo o primjerima koji pokazuju sasvim nešto drugo. Pa upravo to, kažem, na tome treba. Ja vidim to kao priliku da ispravimo stvari i da je postavimo kako i trebaju biti. Kažem, poduzetnici su oni koji nas mogu sve dići, kojima mogu pomoć da dignemo BDP, dignemo plaće, da stvorimo pozitivnu poslovnu klimu gdje će investicije dolaziti, da neće nas samo naše drage dijaspora spašavati, nego da će doći stvarno velike investicije. I mislim da je sad došlo vrijeme da to stavimo na stol, da prestavimo uzeti 2-3 poduzetnika koji su napravili neke loše stvari, da uzmemo tisuće i tisuće koji rade odlično svoj posao. Ovaj tjedan sam bio u Splitu, pričao sam sa jednim poduzetnikom koji traži način kako da svojim zaposlenicima da veću plaću, a kaže nema nigdje prostora. Pa traži način kako. Mislim, to su vam poduzetnici. Mi želimo više. A kažemo, koji put mi ne možemo. Zbog klime, zbog te korice za koje se mi borimo. Moramo naći način kako da proširimo kolač za sve, tako da ima više. I stvarno mislim da trebamo učiniti od poduzetnika lidera društva i malo da se ne ljute političari i sportaši, ako sport jako volim, mi moramo njih staviti, jer mi moramo biti prvi u ekonomiji, u biznisu. Kad imamo biznis iza sebe, onda će sve biti lakše. Onda će biti lakše i za socijalu, za sve ostale stvari. Ja na kraju naše emisije mogu samo reći da potpisujem sve ove zadnje riječi koje ste rekli i mislim da su to prave poruke za ovo društvo i da je ono što nam je nužno, potrebno, hitno potrebno, to je upravo ta promjena razmišljanja i promjena percepcije. Gospodine Bagatin, hvala vam lijepa što ste gostovali u ovoj emisiji. Ja evo od srca želim da napori i vas i svih koji rade na promociji Hrvatske i zdravstvenog turizma da što prije rezultati budu takvi, da budemo u top 10 na svijetu. Hvala vam puno. Bit ćemo. Hvala vam lijepa. Poštovani gledatelji i gledateljice, bio je to još jedan čovjek koji čini razliku. Do sljedećeg tjedna. Laka vam noć.